Dragi domaćini, poštovani predsjedniče Nacionalne zajednice Crnogoraca Hrvatske i članovi zajednice, poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, poštovani visoki dužnosnici Republike Hrvatske, dame i gospodo, dragi prijatelji. Učinili ste mi veliku čast pozivom da zajedno sa predsjednikom Milanovićem budem pokrovitelj i učesnik na svečanosti povodom velikog jubileja 30. godišnjice Nacionalne zajednice Crnogoraca Hrvatske. Nacionalna zajednica Crnogoraca u Hrvatskoj je najorganizovanije i najintelektualnije naše udruženje u inostranstvu. Nakon raspada zajedničke države, Crnogorci u Hrvatskoj koji su ovdje došli pretežno zbog sticanja novih znanja na renomiranom Zagrebačkom sveučilištu i drugim visokoobrazovnim hrvatskim školama, u novim političkim i državnim okolnostima, odlučili su da formiraju ovu svoju organizaciju, znajući da se svaka zajednica i svaka ideja najbolje čuva i unapređuje unutar institucija. Ne doslovno, kako kaže završetak Gorskog vijenca, nego figurativno, da se borite u skladu s onom boj ne bije svjetlo oružje, već ga bije srce u junaka, ili kako je to otprilike napisao Njegoš, mrtvu glavu ne diže iz groba, ni prekova svjetla Džefertara, nek je tvoja glava na ramena, ti ćeš drugu pušku nabaviti, a u ruke Mandušića Vuka bit će svaka puška ubojita. Evo, vječna Crna Gora.